Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer. U prvoj bujici ovoga tjedna gledanost i dalje raste. Prošli tjedan vrlo zanimljiv i ovaj tjedan sa jakim gostima koji imaju što za reći narodu na televizijama koje nisu poput drugih koje puštaju ljudima da govore, posebno ako govore pametne stvari. U studiju Bujice mi je zadovoljstvo pozdraviti gospodina Krešimira Bubala, člana predsjedništva i predsjednika nadzornog odbora Domovinskog pokreta, inače dugogodna političara koji je nakon toga završio u gospodarstvu, ima iskustvo u realnom sektoru i u državnoj administraciji, bio je župan, gradonačelnik, dragovoljac Domovinskog rata, inače izabrani saborski zastupnik koji je ipak odlučio da ne ide u Sabor, nego da se posveti gospodarstvu. Večeras razgovaramo i o gospodarstvu, i o euru, i o socijali, i o politici. Gospodine Bubalo, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama i gledateljima. Idemo odmah na naš uvodni prilog. Pripremili su ga zajedno kolegica Andreja Jelena Barišić i kolega Igor Petrović. A on govori o Plenkovićevoj godini isporuke Briselu, prijelasku na euru, odricanje od kune i zapravo učestalim prijevarama birača i građana. Najdugovječniji premijer u Europskoj uniji Andrej Plenković već 7 godina suvereno vlada Hrvatskom u korist Brisela, na koji je prenio državni suverenitet. A zadnji udarac u velikoj godini isporuke svakako je bilo odricanje od nacionalne valute kune. Okolo zasipa državu listićima po kaslićima o uvođenju eura, kod uvodimo indijski rupi. I proces prelaska na euro, baš kao i mnoge druge jeftino osmišljene i skupo plaćene PR akcije aktualne vlasti, temeljio se na potpunim lažima iz Kardeljevih referata. Bako, pa si vidjela ti ovo? Pa sve će ti poskupjeti. Ma ništa se ti ne brini. Brzo su se građani uvjerili tko je bio u pravu, a tko obmanjivao javnost. I za to su potrošili 25 miliona kuna. Da ljudima kažu da dolazi euro. To košta 25 miliona kuna. Kome je taj novac podijeljen? Kojim medijima? Pa kojim kriterijima? Tako se kupuju mediji. Međutim, nije to prvi put da su zaslijepljeni birači HDZ-a povjerovali u Plenkovićeve bajke. Ova vlada je pobjedila COVID-19. Nakon pobjede nad koronom, koju su tijekom potpuno nepotrebnog lockdowna skupo platili mnogi poduzetnici, a najskuplje građani, uslijedilo je nešto drukčije, a opet lažno obećanje o gradnji nacionalnog nogometnog stadiona, koji se ponavlja još od 2018. godine. A ako je suditi po riječima velikoga vođe, trajat će i nakon njegovog drugog mandata, pobjedi li za godinu dana ponovno na izborima. Što se tiče stadiona, mi smo u usvojenom proračunu i projekcijama za 24. i 25. predvidjeli sredstva. Obećavao je Andrej Plenković Hrvatima i povratak INA-e u hrvatske ruke, međutim, ni od toga ništa. Osim, naravno, velikog zaborava i još jedne velike afere. Donijeli smo političku odluku o povratku INA-e u vlasništvo Republike Hrvatske. I onda opet na početak. Mnogi se s pravom pitaju kako je moguće da su Hrvati nakon toliko laži i obmana ponovno povjerovali premijeru, a u pitanju je ipak njihova egzistencija i prazan džep. Neće. Razoružan argumentima za potvrdu teze o boljem životu građana nakon prelaska na euro, Plenković je u pomoć pozvao vjerodostojnog guvernera. Temeljem na ovome što vam je malo prije detaljno objasnio guverner, iskustvima svih drugih država. Vi možete vidjeti da ove zemlje koje su druge prije nas uvodile euro, prvenstveno srednjeevropske, odnosno istočnoevropske zemlje, tranzicijske tipa baltičkih zemalja, Slovenije, Slovačke, nakon uvođenja eura doživjele značajan rast standarda. A tek nekoliko ulica dalje od kampanje za euro na kotačima snimili smo jednu Slovenku. Vi ste iz Slovenije, ste rekli? Da, da. I da li vam je standard pao? Je. Koliko? Dosta. Tako da to možemo očekivati onda i u Hrvatskoj. Danas imamo euro. Upozoravali smo da će doći do minimalnog povećanja cijena. Standard je naravno pao. To je bilo tako i drugdje. Cijene su drastično zaokružene na više. Kao što je bilo i u drugim zemljama koje su uvodile euro. A za sve su krivi zločesti trgovci. Čisto profiterstvo. Nikako naš vrli premijer. To je lov u mutnome pojedinih poslovnih subjekata i mi ćemo se tome snažno usprotiviti mjerama
vlade u narednom razdoblju. Riječi velikoga vođe uvijek slijede čate koji možda ne znaju puno o crvenom na semaforima, ali su sigurni da će biti u milosti tako dugo dok s Andrejem igraju košarku i puštaju mu da pobjeđuje. Donijeli smo zaključak o provedbi načela zabrane neopravdanog povećavanja cijena kojim smo obvezali sve poslovne subjekte da svoje cijene vrate na onu cijenu 31. prosinca prošle godine. S druge su strane građani, narod, obična raja kojoj film puca sporo, ali dostižno. Barem do sljedećih izbora, na kojima se Hrvati možda ipak otrijesne. Koliko će to biti dugo izdrživo? Dok se ne promijeni vladajuća ekipa. Koliko dugo? Pa dugo dok ona ljudi ne počnu počeli van države. Gdje je bolje? Doći do preokreta. Ne može se ovo... Ne može ovo izdržati. Ne može. Gospodine Bubalo, kao što smo najavili, dugo ste u politici. Naslušali su se ljudi u 30 godina mnogih obećanja od različitih vlasti, ali evo, u zadnje vrijeme vrlo dugovječan HDZ-ov premijer, kako se sam pohvalio, najdugovječniji premijer od svih u Europskoj uniji, 7 godina iza njega, Andrej Plenković, obećava, kad budemo treći na svijetu, ponavlja od 2018. nacionalni stadion. Među prvima smo pobijedili koronu u lockdownu koji nije ubijao samo gospodarstvenike, nego i građane. I... Možete reći, na običanjima se dobio izbori. Da, da. I sad ovo sa eurom. U prosincu standard će biti bolji, cijene neće rasti i sad bijes na sve osim na one koji su uveli euro u ovakvim okolnostima. Da, dosta ste temu otvorili. Prije svega ja bih želio reći da sam ja prije politike bio u gospodarstvu 10 godina, onda sam bio u politici 10 godina i zadnjih 7 godina sam u kompaniji u kojoj radim. No, gledajući, ja sam bio i s jedne i s druge strane i dobro mogu vam reći kako je i s jedne i s druge strane, ali uvijek sam zazivao da čovjek bude realan. Ne treba biti ni optimističan, ni pesimističan, jer mislim da i za gledatelja nije dobro da smo pesimistični, da pače. Treba biti uvijek realan, ali često se u hrvatskom javnom prostoru ne razgovara argumentirano. Mislim da je došlo vrijeme da se u Hrvatskoj počne argumentirano progovarati, razgovarati, ali isto tako je bitno kad nešto obećate da izvršite. Isto tako kad vi sad pogledate prilog koji ste malo prije pustili, onda se vidi da i baka je pitala u ovoj reklami se prošle godine ili ta unuka baku, bako, poskupit će cijene. Baka je bila samouvjerena i rekla da konvertirat će se cijene, 7.5.3.4.5.0 je tečaj i doista se to dogodilo na hrvatskom tržištu. Prošle godine negdje od 7. do 9. mjeseca su se konvertirale cijene, ali to je dosta obiman posao. Pa evo i tvrtka u kojoj radim, trebalo je 2 mjeseca da konvertiramo i mi smo konvertirali upravo po tom tečaju, no bitno je naglasiti. Sve zemlje koje su ulazile u europodručje imale su taj rast cijena 0,2-0,5% otprilike. Hrvatska je prva zemlja koja ulazi pomalo nepromišljeno u vremenu kad je inflatorni pritisak bio dosta velik. Prošle godine Hrvatska je pokušala prikriti taj inflatorni pritisak raznim mjerama koje nisu bile vidljive ni u javnim poduzećima, ni u hrvatskom proračunu. Često ste vidjeli reklamu u medijima, hrvatska vlada je izdvojila toliko i toliko novaca, ali niste to vidjeli u proračunu nigdje. To tek se vidi se ove godine, kao i najave da se pojedini javni sustavi trebaju dokapitalizirati novcima ove godine, a novcima koji su potrošeni u prošle godine. Kad gledate vi kriterije iz Maastrichta, vi ste morali udovoljiti tim kriterijima prije ulaska u eurozonu. Znači, prije svega govorimo o inflaciji, govorimo o cijenama, govorimo o deficitu države. Puno je tih kriterija koje smo mi trebali ispuniti, no vođena je upravo taka financijska politika da bi se prikrilo da mi uđemo u taj europrostor i onda možemo govoriti o dobrim i lošim stvarima. Mi kao kompanija ili ja u životu što god sam radio, uvijek sam nastojao napraviti SWOT analizu, vidi što su to prilike, prijetnje, slabosti, snaga i uvijek smo nakon toga donosili odluke. Kad gledate ovu reklamu, onda ne vidite ni jednu drugu procjenu, nego samo vidite
ovaj medijski prostor koji je bio zasićen reklamama koje nisu imale doista smisla. Bilo bi puno bolje da je država organizirala neke stvari, da je napravila snimku cijena, da je pripremila udruge na ono što nam dolazi od 1.1.2023. I zato upravo vlada i ministarstvo gospodarstva, nakon što su uvidjeli, nakon onih skupih kava na trgu, su uvidjeli šta su napravili i zato imate reakciju. Idemo inspektore slati, idemo ovo, ono. To nije rješenje problema. U Hrvatskoj treba argumentirano razgovarati, jer cjenovni pritisci koji se dogodili prošle godine, oni su uglavnom uvezeni. Jer kad vi vidite i kad pratite burze roba, recimo primjerice kad govorimo o čeliku, željezu, bakru, aluminiju, staklu, sve burze su vam rasle 100-150% u prošloj godini do papira, do polijetilena. Ali isto tako kad govorimo o cijeni energenata, one su još značajnije rasle. Hrvatska je morala tu intervenirati značajnije, ali ne horizontalnim mjerama, jer zašto bi premijer Plenković ili ja, koji ima nešto bolju plaću, dobili sve one mjere koje zaslužuju svi ovih građani koji gledaju sad ovu emisiju, a jedva krpaju s krajem krajem. Upravo govorimo o umirovljenicima, govorimo o ljudima koji imaju platežnu sporiju i slabiju platežnu moć, koji imaju minimalne plaće. A zašto dobar bi dio njima Hrvata bio plin jeftiniji? Tako je. Zašto bi Plenkoviću bio jeftiniji plin? Tako je. Zašto bi imate puno tih nepravdi koji se događaju, jer ne treba ciljati sve. Jer zato vam se događa u prošlih 6-7 godina, znači od 2016. hrvatski proračun sa nekih 110 milijardi došao je na 200 milijardi. A BDP negdje od 2009. do 2023. rastao 11-12%. Znači vidite da je proračun rastao 100%, a BDP 11-12%. I to se sve prevaljuje na leđima građana. Na građanima ili upravo kroz namete, kroz gotovo najskuplji PDV u Europi. Mađari imaju jedini skuplji PDV. No kad gledamo o svim drugim troškovima, porezu na rad, na sve ono što možete vidjeti, ali isto tako i one nevidljive, ja bih rekao, parafiskalne namete kojih je na stotine. Znači mi kao kompanija pratimo to godinu dana ranije. Značajno smo platili manje tih parafiskalnih nameta nego prošle godine. I još kad ste uspješni, onda vas dočeka ove porezne škare, što kažu da je porez na ekstra uspješne. Mi nismo ništa značajnije bolje radili, nešto malo i jesmo bolje, ali nama je marža u prošloj godini smanjena za 0,7%. No isto tako evidentno je da će net rezultat, iako radimo s cijelim svijetom, znači nema gotovo zemlje s kojom ne radimo, da će ti rezultati, ako smo efikasni, konkurentni, brzi, operativni, radimo i predviđali smo dobro situacije koje dolaze od inflacije do poremećaja na logističkim pravcima i svim drugim stvarima, da ipak sve ovi nameti koji se odnose na uspješne poduzetnike bit će preveliki i sigurno će utjecati na cash flow u ovoj godini na kompletno gospodarstvo. Vi sad govorite o tome da radite s cijelim svijetom. Realni ste, ali i kritični. Koliko raditi vaša kompanija? Nećemo ovdje prikrivene reklame, nećemo spominjati, ali na čelu ste kompanije koja zapošljava ne znam koliko tisuća. 2000 ljudi. Koliko radite s državom? Ne radimo ništa. Zero, što bi rekao. Ništa ne radimo s državom. Ja sam nekada bio na jednoj televiziji pa sam rekao, molio bi samo da nam država ne pomaže. Ali često sam slušao na televiziji u prošlim mjesecima kako je država pomogla. Ja bih rekao da velikim poduzetnicima nije pomogla ni u cijeni plina, ni u struji, ni u bilo čemu. Jer dobar dio takih poduzetnika imaju višegodišnje ugovore. To je prva stvar. Jer su promišljali šta će se događati. Kad se otvorilo ukrajinsko žarište, ukrajinski rat, dobro smo predvidjeli kakve će se inflatorni pritisci događati. Vidjeli ste u prošloj godini da su burze podivljale. No u Hrvatskoj, kad govorimo o gospodarstvu, mora biti neko ministarstvo, neke agencije, neka sveučilišta koja predviđaju scenarije i za državu. Nije dovoljno što pojedina jača poduzeća, jače kompanije predviđaju događaje, preveniraju rizike, minimiziraju rizike. To se mora raditi za državu. Ne možete vi ad hoc donositi neke mjere. To vam isto kao i te porezne škare koje donete na kraju određene proračunske godine. Mislim, što nije dobro, jer niko od investitora vam to ne voli i svako će zaobilaziti ovaj prostor. A vidljivo je da zemlje u okruženju su puno više privukle strane investitora nego što smo mi. Čak i Srbija. Pa dobro, nećemo se uspoređivati. Ali mi recite, znači ovdje se ide represivno prema onima u prijevodu, a to su veliki koji zapošljavaju mnogo ljudi. Tu, dakle,
onako uvijek morate imati represivni aparat. Nama je sasvim normalno da godišnje imamo 300-400 inspekcija. Ovo je to koliko normalno. Inspekcija pa, puno, oni stalno dolaze. Uvijek imate tih inspekcija, ne možete i pobrojati razno raznih. Znači svaki dan imate jednu čujte, jedan inspekcija. Vam dođe za ventilaciju, drugi za požarstvo, treći vam dođe za cijene, četvrti carinska, pete, znači porezna, šesta. Znači jako puno imate inspekcija i ljudi moraju raditi svoj posao. Nama je bitno kao kompaniji da nismo imali kazni, da uredno radimo i sad su nam... Ali koliko vremena trošite operativno? Ali dosta se vremena... Gubitak vremena, umislim da se na širenje koncentrirate... Mi smo uvijek spremni potrošiti vrijeme da ih uvjerimo kako treba raditi. Sad govorimo o troškovima. Koliko uopće troši država? Koliko, vi ste bili s jedne i s druge strane, bili ste i župan, bili ste... Koliko je glomazna ta država? Koliko troši država Andreja Plenkovića? A vidite, uvijek u državnoj upravi imate i vrijednih ljudi. Ali te vrijedne ljude treba zadržati i platiti. Ne možete vi ako u državnom aparatu, ne znam brojke zadnje koje sam gledao, u državnom aparatu, znači mislim i na sustav javnih poduzeća ovog onog, 350.000 ljudi radi. To je prevelik aparat. Isto kao što je 555 općina, gradova, županija, previše. Znači bio sam župan i sigurno da dobar dio tih općina nisu imale funkciju, zato sam ih pojedine pokušavao objediniti, raditi s njima, da ured s uredom komunicira, zajednički rade projekte itd. ili da županija radi agencije koje bi minimizirale troškove. Ali Hrvatska koja je trošila, rekao sa 2016. 100 milijardi kuna, danas troši 200 milijardi, znači to je negdje iscrpljeno iz nekog gospodarstva, iz nekog poreza, iz nečeg što 2016. Su... 2016. je bilo 100 milijardi. 110. Evo. Znači, Plenković je došao krajem 2016. Znači, od Daličke do danas, ne znam, Filipovića... Gotovo duplo je podignut proračun. Za 100 milijardi. I još se država zadužila gotovo BDP. 70 milijardi. A BDP? BDP, kad gledate od 2009. znači rastu 11-12%. Oni bi imao ciklički i rasto i pado, ali 11-12% bi rasto na nivou znači, ovih 14 godina. Znači, onda vidite da je država puno brže i više troši. No to se pokazalo i na COVID mjerama. Često, evo, i čovjek koji je radio prije kod nas u kompaniji, danas u Ministarstvu gospodarstva, i onda je zazivao, nemojte nam pomagati, dajte nam samo da radimo. Država je tu značajna sredstva uložila u ono što čak i nije trebala. To se pokazalo kasnije. Vidite da su se sve zemlje kasnije otključale, ali država je tu učinila napor, bacila je helikopterom novac i gdje nije trebalo. Znači, došlo je vrijeme da se podvuče crta, došlo je da se racionalno ponašamo, da nemamo horizontalne mjere. A jel se to događa? Kažete, čovjek koji je radio kod nas, on sad savjetuje, recimo, Filipovića. Ma dobro, ima jedno iskustvo, ovdje drugo. Jel sad bolje? Ma neću ga komentirati, to je na osobnoj razini. Ja sam samo pitao. Potrebe, ali znamo dobro kako je i ko što je izjavljio prije dvije godine, što je izjavljio danas. Ja nastojem uvijek da ono što kažem vam sad, ponovit ću vam to i za pet godina u bilo koje emisije ili bilo kojem javnom nastavu. A što mislite o tim sad nakon poskupljenja? Znači, 555 općina i gradova je previše u Hrvatskoj. Sigurno da možete puta 4, puta 5 podijeliti taj prostor i da možete racionalizirati. Ali gdje bi se proračun... svi HDZ-ovci, njihovi uhljebi zaposlili? Ma dobro, ne gledam to tako. Ako je naš proračun punilo, ne znam, 4 miliona i 200 tisuća ljudi od 100 milijardi, a danas puni 3 miliona i 800 ljudi 200 milijardi. Znači, ok, imamo mi tu neki turizam koji još nešto donese, ali prevelik je proračun, preveliki su namete, nismo konkurentni i pokušava se najveće poduzetnike otežati da budu konkurentni na evropskim i svjetskim tržištima. Je li bilo pametno uvesti, gospodine Bubalo, euro u trenutku rata u Ukrajini, u trenutku kada se mnoge države još uopće nisu oporavile od dvije godine korona krize, kada su svi predviđali inflaciju, kada su zapravo svi govorili o tome da će doći godine teške krize. Tu ne trebate biti neki ekspert. Svaki gledatelj koji gleda ovu emisiju može sam prosuditi na svojoj potrošačkoj košarici, potrošačkoj snazi. Posebice ljudi koji imaju manja primanja od 1000 eura, a takih je jako puno u Hrvatskoj, ti su najviše osjetili udar i cjenovni u prošloj godini. Ali isto tako inflatorni pritisak koji se osjeća i u ovoj godini i koji će se nastaviti u idućem vremenu. Znači nešto manje. Prošle godine on, iako je bio prikriven, pa kažu 13,5% je bio za prošlu godinu, on je bio i 20%. Kad bi bilo sve ovo što je prikriveno, kad bi se vidjeli, kad bi govorili o deficitu državnog proračuna i tako dalje, ove godine će biti inflacija nešto manje, jer upravo burze se i stabiliziraju.
Iskreno se samo želim živiti u vjeri i nadi da ukrajinski rat neće trajati predugo. Jer svaka iduća zima biće nam teža, ali mi trebamo raditi na konkurentnosti, moramo raditi na spremnosti. Hrvatska mora biti organizirana država. Moramo, kad govorimo o pravosudnom sustavu, biti brži. Ne možemo čekati 20 godina. Neki pravosudni epilog. Neki dan sam se s mojom mamom našalio. Moja mama vodi jedan spor na jednom sudu 20 nešto godina. Pa sam rekao, evo vidiš mama, čovjek u Indiji dobio 72 godine, vodio neka institucija, vodila 72 godine spor. Nije to tak ni loše u Hrvatskoj. Ali ne trebamo se... To je apropo ono korupcija i eura. Ali to vam je ko isto tako liste kad govorimo o bolnicama, kad govorimo o zdravstvenom sustavu, kad govorimo o najbržem prstu i dobivanju novaca, kad govorimo... Moramo urediti državu. Političara. A što je sa crnim i bijelim listama? Dajte mi to komentirajte. Pa bijele liste znači, neće... doktora Tomasovića da mi ove kod doktora komentiramo. Bijele liste neće riješiti problem. Ovo što sad neki postavljaju ultimatove sutra do 9 da ste dostali cijene. Jel dostavlja danas, vaša kompanija cijene? Pa to je najmanji problem. Vi odete sad na internet, evo svaki gledatelj vidit će naše cijene na internetu. Isto kao i naše konkurencije. Vi i ja da odlučimo sutra, evo, do sutra poklika te cijene i stavit ćemo u tablice i napraviti. Znači, to je najmanji problem. Na internetu imate cijene, znači. To je najmanji problem. Danas je sve dostupno, vi morate biti globalno konkurentni. Jer kompanija u kojoj radim tuče se i sa onima koji ne plaćaju Hrvatskoj porez, a prodaju u Hrvatskoj putem web portala. Znači... Jel tu država na vašoj strani? Jel ministar gospodarstva Filipović i njegovi savjetnici, stanu li oni uz hrvatske, recimo, poduzetnike na neki način da vas čuvaju, štite i šire, jel vi... Niste tu, vi ste socijalno osjetljivi i tako dalje. Pa vjerojatno stanu. Ne znam, mi nismo imali takve iskustva, nismo ništa ni tražili. Jel pošalju isti broj inspekcija vama ili stranim trgovačkim lancima? To bi njih morali pitati. Ali vjerujem da nakon ovog ultimatuma neki strani lanci nazovu pa reagiraju. Tako da onda ohlade malo te odnose u vladi. Tako dobro. Znao mi da su to distributivni kanali njihovih proizvođača. Oni se za svoje trgovce bore i borit će se sigurno. I sigurno da kad god i dođu u bilo koju zemlju, postoje neki veleposlanici, neki ambasadori koji zagovaraju njihove i robe i usluge i njihov distributivni kanal i bankarski kanal. To je sasvim normalno u svijetu biznisa. Tako se taj proces odvija u Hrvatskoj, što je žalosno. Mi kao Hrvatska, a kad bi imali domovinsku snagu, mi bi zastupali i borili se za svoje kompanije, nacionalne interese, od financijskih institucija do distributivnih kanala putem trgovačkih lanaca, do naših proizvođača, do naše konkurentnosti, ali upravo da se troši novac za to, onda ne bi bilo za neke druge stvari na čega se troši, a mislim da je nepotrebno. Kad spominjete pravosuđe, ono je vrlo bitno. Ja osobno sam... Vi ste eurorealist, a govorite da se trudite o stvarima, govorite realno. Ja sam malo više još i skeptik i tako dalje, ali to je nebitno. Bitno je da ću čak i kao skeptik konstatirati da pravda ponekad dođe, eto, zahvaljujući europskoj tužiteljici, gospođi Lauri iz Rumunjske, koja onda druge dvije gospođe uhvati u nekim dopisivanjima, govorimo o gospođi Josipi i, kao što bi rekao predsjednik Milanović, o Gabiki. Jeste pratili ovu aferu gdje su procurili transkripti u kojima, i WhatsApp dopisivanja gdje zapravo se spominje nekakav app? Ne znam, vidio sam tu aferu app, tako da ljudi će sami o tome procijeniti. Tako da, vjerujem da će tužitelji evropski odraditi svoj dio koji možda neće hrvatski. Institucija će odraditi svoj dio? Vjerojatno hoće. Kako komentirate smjenu gospođe Tramišak? Pa ona je iz prostora Slavonije, mislim da je dosta radila korektno. Čak sam je pohvalio prije dvije godine kad je kartu podjela NUC2 regija napravila. Mislim da je napravila, ispravila jednu nepravdu koja je bila napravljena Slavoniji za vrijeme SDP-ove vlade, gdje je Slavonija bila faktički sa Zagrebom. Nismo mogli povući toliko sredstava. Mislim da je dobro podijelila Panonsku, Sjevernu, Jadransku i Zagreb regije i da su svi određena sredstva mogli koristiti, što je dobro i na tome sam već čestitao. No isto tako mislim da nije napravila neku pogrešku, barem do sad što sam vidio u medijskom prostoru. Prema tome mislim da je bila vrlo odrišita i jasna, no vidljivo je da kad radite dobro ne mora značiti da ćete ostati u ovoj vladi. Ona za koju kažete da je korektno radila svoj posao je došla u nemilost.
A osoba koju su istraživali, dakle, europski tužitelji, je došla negdje drugdje, ali nju brani aktualni premijer. Pa to je njegova stvar prosudbe da nekog brani ili napada, nekog smijeni, razriješi. No, ja to promatram onako kao u šahu. Kad potrošite previše pijuna, onda se dođe do kralja. Idemo sad vidjeti tko bi mogao biti kralj. Prvo smo pitali narod, građane, Zagrepčane, tko je AP iz afere Rimac Žalac. Ko je AP? Andrej Plenković. Nije premijer naš. Andrej Plenković. Aleksandar Petrović. Ko je AP? Plenković nije. Joj, da ti iskreno ne znam ko je te AP. Što mislite tko je AP iz dopisivanja Žalac i Josip Rimac? Svi zna se, šta mene pitati. Po vašem mišljenju? Pa ona konjina koja nas vodi. AP? Naš prijatelj Ante jedan. Koji, Pavlić? Peršić. Peršić? Da, on je sigurno, 100%. Nema ko drugi biti. Oni se i druže s tim ljudima. To je, da, to je ta ekipa. AP? Da. Pa to svi znamo ko je, ne. To se ne mre popula, ne. A tko bi to bio? Pa ne bi imenovalo, zna se, ne. To je toliko, da dječji vrtiš, ne. Koliko ja čitam iz medija, Andrej Plenković. Tko je AP? To se... I mi smo razmišljali o tome. To je tajna, mi ne bomo nikad saznali. Ali nema ja ništa poti Plenkovića, nemojte mene pitati. Ako prođe, tako je. Da. Oni motaju svi te neke AP, neke sam gledala na televiziji, a niti sama ne znam. Čak od krajnje lijevih portala do onih konzervativnih, desnih, od mainstreama do, kako neki govore, rubnih medija, u raznim anketama više od 90% građana, šalu na stranu, uvjereno je da je AP Andrej Plenković. Koliko to može zapravo biti ozbiljno za njega? Može li on, kao što mnogi već glasno govore, završiti kao Ivo Sanader, s obzirom na brojne afere koje se događaju, a guraju se pod tepih? Pa to je stvar procjene tužiteljstva. Ne mogu suditi o nečem gdje nemam dovoljno informacija. A kao političar, kako bi odgovorili na to pitanje? Pa kad potrošite puno pijuna, a u ovom slučaju su i dvije kraljice koje mislim da su onako prilično ljute sad. Vidit ćemo reakciju, vidit će vremena. Kakav je bio HDZ nekad kad ste vi bili u HDZ-u? To je bilo davno. Ovaj HDZ riješio se na neki način sa umanjivanjem vrijednosti i moći ove struje gospodina Anušića u tom desno-biračkom tijelu. I mislim da su s tim završili proces prilagodbe HDZ-a lijevom biračkom tijelu i mislim da su ošli prema lijevom centru. Mislim da se to značajno razlikuje od Tuđmanovog HDZ-a. Prema tome mislim da taj spirit koji je vodio ga sve ovo vrijeme, mislim da je daleko sad od onog Tuđmanovog HDZ-a. I tu se dogodio jedan paradoks, barem percepcijski. Zoran Milanović, evo, kritiziraju ga čak iz SDP-a, da je skrenuo prema desno, a Andrej Plenković skrenuo u lijevo. Kako vi gledate na njihove sukobe i ta skretanja u krajnjoj liniji? Vratim se na početak emisije. Puno važnije da se argumentirano raspravlja o problemima, a ne da mi sad iziđemo van izvan ove zgrade pa gledamo dva brda u Zagrebu i da onda vidimo dva ega veća od ta dva brda. Mislim da je puno važnije raspravljati o problemima i konkretnim životnim stvarima svi ljudi koji gledaju ovu emisiju. Ali narod to zabavlja. Narod zabavljaju zapravo njih dvojica, a oni su ti koji bi trebali rješavati probleme. A čujte, mi očekujemo da rješavaju probleme, jer svakako da svaka i vlada i predsjednik države mogu rješavati ljudske probleme, ljudske sudbine, posebice vlada. Ali mislim da je previše tema u medijskom prostoru koje ne donose bolji život, nego upravo je određena prepirka između ta dva brda i ta dva ega. Prema tome treba razgovarati o konkretnim stvarima i mislim da dolazi vrijeme kad će u Hrvatskoj razgovarati o konkretnim stvarima. Jer ako se nastavi ovim tempom, mislim da nas brzo neće biti ni 3 miliona. Kad je u pitanju AP, Zoran Milanović je bio konkretniji. I on je zapravo ponudio svoju verziju odgovora i mi u našoj sad već skoro stalnoj rubrici
u kojoj umjesto Žarka Puhovskog imamo predsjednika države, eto, dajemo opet bez cenzure njemu prostor da on kaže ko je AP. Kninska, Madame de Pompadour, Josephine Rimac i ova druga Gabika su cure koje su, kako da kažem, kalibrirane za veliki domet, ne? Ali uhvatili su ih ko zadnje opančarke i sad to izlazi van. Ne? Dakle, to su lopine. I to su osobe vrlo visoko pozicionirane, čak ne u slučaju Rimac, ona je državna tajnica, ali znamo da ona nije bilo tko. Dakle, njihove veze sa ovom malom koja je otišla kod Ursule u Briselu i sklonila se su duboke i to je naprosto potrebno radi istine, postupka, mislim, povjerenja javnosti, vidjeti šta se tu događalo. Dakle, ljudi su krali ko veliki. I sad u razgovoru tih dviju visokih dužnosnica, gadranskih figura iz HDZ-ove galerije likova, čujemo da oni spominju AP. Ako nije Ante Pavelić, onda Andrej Plenković. Dobro. Samo da se ne pozdravlja Žap, ili će puknuti trgovačka koalicija sa Pupovcem, a Žap, to mislim, živio Andrej Plenković. Eto tako. Sad me Milanović malo zbunio. Lapsus, sorry. Ali spominje se ovdje jedna mala koja je išla u Bruxelles. Je li to ona Tena One Stop Shop, kako su je zvali? Znate li nešto o tome možda? O tome sam malo u kampanji prošle govorio, jer vidi pa se centraliziraju informacije i to je bilo vidljivo iz onda dostupnih informacija, da se informacije centralizirale, usmjeravale, a to potvrđuje i ova afera. Kad govorite u kampanji, vi ste u Domovinskom pokretu. Zašto Domovinski pokret? Pa mora postojati jedna domovinska snaga koja želi promijeniti iskreno društvo. Jer jedno je kad vi živite od politike, drugo je kad živite za politiku. Kad živite za bolji život, ne za sukobe, nego za bolji život. I kad argumentirano raspravljate o problemima i nudite ono što je nacionalno odgovorno, ono što domovini donosi rezultate. I zato je potrebno na hrvatskoj političkoj sceni da ima jedna snažna takva opcija kao što je Domovinski pokret. A vidi se da smo sve snažniji i sve jači u svim dijelovima Republike Hrvatske i da jasno progovaramo i o problemima, ali isto tako i nudimo rješenja. Ne samo kritiziranje radi kritiziranja, nego upravo nuđenje rješenja. Da li je to porezna politika, da li je to gospodarska, da li je to zdravstvo, da li je to školstvo. Kroz razne odbore smo prezentirali naše domovinske stupove u prošlim mjesecima i mislim da je to važno i za Republiku Hrvatsku i razvoj Republike Hrvatske, ne samo na unutarnjim političkim pitanjima, nego isto tako i Hrvatska u odnosu na briselski prostor i briselsku birokraciju. Ono što je zanimljivo i sad, naravno, mnogi će se iznenaditi koji imaju predrasude prema emisiji Bujica, ponajprije, ali i jednim dijelom i prema Domovinskom pokretu, pa i uvjetno ću reći desnici općenito. Sad imam ovdje čovjeka koji može sa mnom razgovarati i o nekim drugim, recimo, svjetonazorskim, ideološkim stvarima, ali za vas je to i onako u vašoj glavi riješeno, u vašem životu riješeno. S tim vi nemate problema, znate gdje ste. Sad će se ljudi iznenaditi da sam doveo čovjeka s tog dijela političkog spektra koji inzistira na razgovoru o gospodarskim temama. Međutim, i drugim životnim temama. Zašto bi to bio monopol takozvane ljevice i s treće strane, odakle te predrasude? Zašto vam se u medije ne dopušta da eto, vi govorite o ome što sad govorite u Bujici? Znači, i Domovinski pokret ima ljude koji znaju neke stvari. Pa politika je ovdje stvar percepcije. Ja ne mogu reći, mene pojedini mediji zovu. Ponekad stignem, nekad se odazovem, nekad ne stignem od posla, ali u svakom slučaju bitno je progovarati argumentirano. Znači, mi možemo bilo koju varijablu staviti na stol i otvoreno razgovarati šta će se događati u idućem vremenu. Ali treba raditi simulacije. Za sve što se događa uvijek možete predviđati i matematičkim modelima i drugim modelima kako će se neka varijabla odraziti na državu, na bilo koji segment. To isto kao što mi danas govorimo, ne znam, poskupila je cijena hrane. Znamo da su energenti i hrana jako važni za Hrvatsku. Ali svi razgovaraju o onom što vide na polici, a niko ne razgovara, recimo, da sad kad prođete na benzinskim pumpama i kad želite tankirati plavi dizel, da vidite samo loket na benzinskim pumpama, neće uopće da prodaju plavi dizel. I naši traktoristi moraju ići po 50-60 km negdje dalje natankirati svoj traktor. Ali kad govorimo
o zaštiti, kad govorimo o sjemenu, kad govorimo o dizelu, kad govorimo o svim stvarima, jer to vam je proces proizvodnje, nekad 6 mjeseci, nekad godinu dana, u pojedinim ciklusima, da li je povrtarstvo, voćarstvo, vinogradarstvo, drugi segmenti, i onda kad nešto dođe na policu, a prošlo je taj cijeli put, pa i transportni, i logistički, isto tako, i pakiranje i sve ono, onda vidite šta znači ta cijena koja dođe na polici, a sigurno da svi trgovci su i brana prema proizvođačima da se inflatorni pritisak i pritisak proizvođača ne prenese direktno na policu. Znači, tu su često učestali pregovori, ali bilo koja ta varijabla, o njoj treba razgovarati na vrijeme. Ali mi sad o tome ne možemo mi danas razgovarati o prošloj proljetnoj sjetvi. Ali zašto ovakvih razgovora nema više javno? Zbog čega, recimo, upravo govorili ste o rejtingu svoje stranke, svog pokreta. Zbog čega ga, recimo, Penava, kad priča opravdano i o nekim drugim problemima, onda je to uvijek u prvom planu i stvara se percepcija da vaša organizacija nema ljude poput vas. Pa da, ali to je Plenkoviću interesu. Ali kad vidite da je BDP po glavi stanovnika najveći u Vukovaru, onda je to jako lijepo. Da. Znači, vidite da Vukovar u nekim gospodarskim segmentima i cjelinama stvara jednu značajnu vrijednost za Republiku Hrvatsku i taj prostor. Ali bitno je razgovarati i često progovarati o temama koja medijski možda nisu interesantne. Vi ste rekli malo prije, ljepše je kad se predsjednik i premijer svađaju. Dobro, bolje je gledanost je veća. Da, gledanost je veća, ali ne žive ljudi od gledanosti. Svi dođu, dobiju plaću i trebaju izdržati do idućeg mjeseca. Tu su i neke rate kredita, vidimo da kamate rastu. Sjetite se prije par mjeseci kako je bila reklama da kamate će padat, neće rasta. Mi smo svjedoci svi na tržištu šta se dogodilo u prošlih nekoliko mjeseci kad govorimo o kamatama, kad govorimo o nekim drugim stvarima. Bilo je tih dosta obećanja, samo treba pregledati tradice godinu dana. Vi odgovarate skupštini dioničara, ako se dobro razumije, makar se slabo razumije u gospodarstvu, u svojoj tvrtci. Plenković odgovara Hrvatskom saboru, biračima u krajnjoj liniji. I sad da vi nemate rezultate, a imate u svojoj kompaniji, on će vas smijeniti brutalno. Čujte, 3 mjeseca ne radite dobro, smijene vas. Vi ne možete lagati. Kao što ja najljepše to pokušavam, ovako bi vam to slikovito rekao. Da li će naš trener reprezentacije 5 godina, 5 i nešto, i nije promijenio 22 igrača, a postigao je vrhunske rezultate. Znači, ali da nije bilo koji od tih rezultata postigao, vjerojatno bi ga smijenili. Ali čovjek je koji je razvijao momčad, jedan timski duh, hrvatski ponos, jednu domovinsku snagu unutar te reprezentacije koja je promovirala Republiku Hrvatsku. Znači, nije mijenjao svoje pijune, nije mijenjao svoje igrače kao što to se radi u vladi. Znači, nije promjena rješenje problema, nego upravo razvijati, nabijati treninge, razvijati taktiku, sagledavati protivnika, sagledavati tržište, sagledavati konkurenciju. Tu moramo raditi kao Hrvatska jako puno na svoje konkurentnosti, a to je ono što država slabo ili gotovo nikako ne potiče. Dobro, Daliću nisu pohapsili igrače. A dobro, to je nešto drugo. I to ima veze u politici. Mislim, ali ima i drugih stvari. Ali ono što ste vi, pretpostavljam, htjeli poentirati... Ali jesu neke menadžere, koliko sam vidio. Jesu. Ali recite mi, kako je to onda... Dalić bi bio sigurno smijenjen ili bi časno dao ostavku, jer je častan čovjek, da njegova strategija ne promjene tima nije urodila 3. mjestom na svijetu. Ovdje imamo neprestane promjene iz razno raznih razloga, ali najdugovječniji izbornik neke vlade u Europskoj uniji je AP. To je stvar procjene hrvatskog biračkog tijela. Iduće godine su troje izbori i sigurno će hrvatski narod odlučiti što je najbolje. Sad kad smo kod izbora. Ali malo bi potakao i drugu temu koja mislim da je važna radi naše javnosti, a to je elektronsko glasanje. Hrvatska, da bi apsorbirala sve ono što ima, svu onu snagu koju ima, ja bih rekao koja je danas u Hrvatskoj, a dobar dio je čak i u Hrvatskoj prijavljena, rade negdje vani, izvan Hrvatske i donose te novce u Hrvatsku, mislim da bi ti itekako trebali glasati o budućnosti Hrvatske i na idućim izborima. Zato mislim da je važno i kakav će biti model glasanja na idućim izborima. Jer dobar dio ljudi je kroz tihu revoluciju, to je ono uzeo kofere i otišao van. Svi imamo svojih obitelji, nekih prijatelja, znanaca, rodbina i tako dalje koji su napustili Hrvatsku i sanjaju svoj san negdje izvan Hrvatske. Žao mi je što se to događa danas i nakon Domovinskog rata. Moj dobar dio obitelji šire je bio izvan Hrvatske prije rata.
Ali žao mi kad se to događa danas. Vi ste zove Steve Bubalo family. Pa dobro, nas je puno i sigurno da smo na dosta kontinenta, je dosta rodbine ošlo. Ali kad gledamo to, onda smo svi priželjkivali kad dođe Hrvatska da će se oni svi vraćati, a ne da će nam odlaziti mladi. I upravo mislim da se mora politika, posebice kad govorimo o demografskim mjerama, kad vidite neki dan informaciju, Kina se digla na noge, 500.000 ljudi je manje. Mislim, to su ozbiljne stvari. A Hrvatska je dobila od Kineza Pelješki most, a i nas 500.000. Nisu dobili od Kineza, to sredstva povučena iz evropskih fondova. Kinezi su radili, jer nema hrvatskih dovoljno radnika koji bi to izgradili, vjerojatno. Ali tu se vidi, isto kao što je Tuđman u 3 godine sazidao, ne znam, ili obnovio 158.000 kuća na prostor Republike Hrvatske, a vi sad vidite par kuća da se u 3 godine obnovi. Mislim, to je isto vidite, preveliku birokraciju. I sad imate novog ministra koji jasno kaže, ne želim par zakona koji se odnosi na jedan problem, želim jedan zakon. A to je ono što mi često u poduzetništvu zazivamo, jedan zakon, jedan problem, idemo rješavati brže operativnije stvari, a ne utoniti se u birokraciji. Dobro, znači ovako. Domovinski pokret, koliko sam sad shvatio, zaziva elektronično ili dopisno glasovanje da ljudi iz cijelog svijeta, hrvatski državljani mogu... Dobar dio zemalja u svijetu to radi i mislim da bi to bilo logičan slijed. Primjer, zato je melodija. Ali ako smo mogli sve internetom za vrijeme COVID-a, zašto ne bi mogli i ovaj napor učiniti da se i taj dio odradi? E, sad vas pitam drugu stvar. Znači, i Arsen Bauk i Lovro Kuščević svojedobno, kada je to bio to pitanje dio jedne referendumske inicijative, onda je Bauk zapravo rekao, Kuščević je izbjegavao odgovor. Znači, hoćete reći da ova tema nije Bauk? Tema je Bauk, ali Baukov odgovor je zanimljiv, jer je rekao, pa onda bi stalno desničari bili na vlasti kad bi mi dali dijaspori da glasuje elektroničkim putem. To je bio odgovor SDP-a koji je prihvatio Andrej Plenković i ne da dijaspori. I onda pod pitanje za vas. Iz ovog na slučaj, znači vi kad bi sutra razgovarali s bilo kime o koaliciji, sastavu nove vlade, vi ne bi razgovarali o foteljama, nego o ovakvim stvarima. Mislim da je pravo građana na glasanje i svi oni koji imaju hrvatske papire jasno pravo i bitno pravo da mogu iskoristiti. Jer zašto bi neko putovao do svog biračkog mjesta da to može svojim pinom odraditi tehnički, to nije problem. I mislim da bi bila puno veća izlaznost, a mislim da je važna izlaznost. Jer vidite, iz izbornog ciklusa u ciklus, kako je sve manje ljudi izlazi na izbore i mislim da je to loše. I puno tih stvari je prošlo onako u Hrvatskoj kad govorimo... To je razlog zašto Plenković dobiva zapravo ovakva politika. Mislim da je važno da što više ljudi iziđe na izbore i odluče onome u kojem pravcu Hrvatska žele da ide. Mislim da je to jako važno pitanje. Pratili ste ove neke druge afere, pretpostavljam. Ja ću samo radi naših gledatelja reći da evo, imali smo petak jednu bujicu, pa je moj gost donio jednu fotografiju koju je snimio ispred stana Tomislava Tomaševića. I odmah nakon toga radnici čistoće su bili natjerani da imaju radni vikend i da se pokupi smeće prvo ispred stana u Valjačićevoj ulici gdje stanuje naš vrli drug TTS. Vidjet ćemo to i na ekranu, drugi telop. Evo, vidite gospodin Bubalo. U petak prije bujice napravili smo jednu korisnu stvar, barem ispred jednog ulaza u glavnom gradu. 27. siječnja lijeva fotografija, ne možemo. Onda dole ipak ovi, to je bilo kad je on bio u onom kombinizonu iskupljio. E, kad su došli ovi koji stvarno rade, onda su oni to pokupili. U nedjelju je ovo snimljeno prazno. Što vi kažete? Jeste pratili ovo sa čistoćom? Mislim da im nije loše da gospodin Vičev, koji je iz Osijeka ovdje, on će vjerojatno stvoriti neki portal, pa da se šalju ovakve slike, onda će brže operativnije taj dio riječi. Kao da ste mi sad ste vidoviti, Krešo. Nemojte, molim. Jeste, nisam, sam baš za Vića. Zato nosim ove naočale, da bolje vidim. Ne za Tomaše Vića, nego za Vića. Čuo sam da je kadar Biljane Borzan. Vrlo specifični. I da zapravo taj SDP surađuje transparentno dobro sa Možemo, a HDZ potajno. Dobro, ne treba reći, gospodin Vić je na razdvajanju otpada. Mi smo započeli taj proces, on je nastavio ga. Mislim da je Osijek učinio velike korake u razdvajanju.
kad govorimo o ovdje otocima... Ovdje napravio korak do Londona kad su radnici štrajkali. Ovo dobro, ali kažem, bitno je razdvajanje otpada i mislim da tu Zagrebu slijedi dosta tog posla na razdvajanju otpada. Manje se treba baviti ovim vrećicama, više razdvajanjem otpada i otocima i na kraju krajeva izbrinjavanjem otpada. Mislim, bave se oni ideologijom, idu i po djecu u Zambiju, ali dobro, to je sad to nije vaša tema. Iz Osijeka ste i sad sam htio upravo se nadovezati na te ankete, politiku i tako dalje. Najbolja anketa uvijek, svi kažu, su izbori. Jesu uvijek. I u Osijeku izbori za vijeća gradskih četvrti, čini mi se. Gradski četvrti i mjesni odbori. Dobro. I tamo ste dobili 10%. To je grad Osijek, to nije županija. Dakle, grad koji je liberalni i tako dalje. Možemo SDP zajedno. 5%, Most i suverenisti niti 2%. Dobro, vi ste druga snaga je, u gradu Osijeku. Druga snaga smo u Osijeku, ali ima još tu prostora za rast, tako da očekujem iz izbora u izbore da taj rezultat bude još bolji. A kako onda toliko medijskog prostora dobivaju oni koji imaju manje? Evo, na primjer, jučer. U Splitu Domovinski pokret, vijeće mjesnih odbora, Split 3. Domovinski pokret je dobio duplo više nego na zadnjim izborima. 18%, treći, prvi HDZ, drugi Puljak, treći DP. Ovi neki, poput Keruma i Mosta, nisu ni izašli. SDP prag nije prešao. Pa zašto onda govore u anketama da imate, ne znam, 6 ili 7%, a vidimo 10%, 18%. Dobro, pokazujemo jednu stabilnost. To citirate stranke. Pokazujemo jednu stabilnost, ali stabilan rast. I to je važno do idućih izbora da Domovinski pokret bude jedna snaga i nezaobilazni faktor za sastavljanje iduće vlade, što bi značilo implementaciju svih ovih politika o kojima se progovara, kako kroz domovinske stupove, kroz domovinske projekte o kojima smo pričali u prošlim mjesecima. Jel, važno je upravo na toj programskoj platformi da se razgovara i jasno ukazuje kojom Hrvatska treba ići pravcu. Nosili ste listu za Sabor, čini mi se? Nisam. Niste nosili, nisam. Bili ste, prošli ste u Sabor. Jesam, pomogao sam, da. I niste htjeli ući u Sabor? Pa dobro, znate šta, u životu rekao sam, živio sam prije politike, sam bio u gospodarstvu, sam bio u politici, pa sam opet bio u gospodarstvu, vidio sam i s jedne i s druge strane i spreman sam volontirati, raditi koliko god je potrebno za neko opće dobro. U životu nisam želio u nekom trenutku više živjeti od politike. Ok, bio sam gradonačelnik, župan i tako dalje u tom vremenu, ali jednostavno želio sam iz gospodarstva dati svoj maksimum da bi gospodarstvo bilo jače i snažnije i posvetio sam se poslu. Ali svako svoje slobodno vrijeme koristim da bi pomogao ljudima na terenu, da razvijaju ideje, da razgovaramo o projektima, programima. Mislim da je to važno. Jer nikad, pa i ovi ljudi koji gledaju ovu emisiju, svako može u svoje, malo prije ste rekli, mjesnom odboru, gradskoj četvrti, gradu, u općini, prostoru svoje regije, napraviti iskorake, da li kroz neke udruge, političke organizacije. Ne treba samo ostati u naslonjaču i misliti da će neko drugi riješiti naše probleme. Neće, moramo sami rješavati svoje probleme. I na takav način sam uvijek gledao na, ja bih rekao, i svoje susjede, prijatelje i na Slavoniju u kojoj sam, evo, i Baranju u kojoj sam cijeli život i živio. E, ali, drugi grčevito kad se dočepaju neke fotelje se drže i ne puštaju. I bježe i od gospodarstva, jer znate, vi sad morate sami sebi zaraditi za gorivo, za promjenu guma na autu, za poduzetništvo. Ali da ste u vladi, a Plenković bi htio takve u vladi, ili možda ne bi baš takve, jer možda ove što mu puštaju kad se igra košarka i što mu klimaju, ali nema veze. Znači, a možda mu i ne puštaju. Kako vi znate? Ste vi pa sam je rekao da mu pusti, ali nije sad to bitno. A možda nije. Ja ne igram košarku, premali sam, ja nogomet. Ali da vam kažem, znači, pa, koja vam je logika da ste otišli negdje gdje morate sami zarađivati za neke stvari? Ovi ni ne znaju koliko da je gorivo poskupilo. Govorili ste o plavom dizelu. Pa šta oni znaju o tome? Oni dođu sa službenom karticom. Šta Šeks zna o gorivu? Ima i vozača, ne mora ni voziti, hvala Bogu, i onda još pegla kartice. Cijeli život. Mislim da ona je pegla da je u mirovini, ali... Kad govorimo o javnim sustavima, mislim da se tu mora restrukturirati Hrvatska na jedan drugi način i postaviti stvari. Ali bilo bi dobro da i premijeri i ministri odu u shopping, pogledaju cijene, pogledaju kako se cijene kreću, onda bi lakše donosili odluke. Ali ako vi niste po terenu, ja sam recimo Slavoniju i Baranju
7, 8, možda i 10 puta prehodao gotovo cijelo. Od kuće do kuće, od ulice do ulice. I dobro znam kako su ljudi živjeli prije 20 godina, kako žive danas. Ili prije 2 godine kad sam bio u temeljitom obilasku tog prostora. Znači, puno ljudi napustilo te prostore ne svojom voljom. Tražili su najobičniji posao i da imaju svoju egzistenciju. Ili u svakom selu vi danas imate jednog velikog proizvođača. Umjesto da ste išli na radno intenzivnije kulture i da ste formirali, ne znam, 20-30 obiteljskih gospodarstva. Ali to je bila jednostavno taka politika. Znači, te stvari u Hrvatskoj se moraju mijenjati, moraju se raditi kooperative, moraju se raditi zadruge, moraju se objedinjavati gospodarstvenici. A puno se tog može, pa i ovi evropski fondova o kojima nismo puno govorili, puno se istih sredstava može. A kako to kad recimo u timu koji vodi izbornik AP su zapravo ljudi čija bi recimo krilatica mogla slobodno biti kod većine njih s faksa na posao? Pa dobro, to znači, za bilo kakav ozbiljan posao trebate i iskustva i znanja i vremena i ima dobar tim. Govorili su za Tuđmana da se bavi ideologijom, ratom, ovim, onim. Pa dobro, ali imaju jake ministre. I onda je rekao, i onda sami ste rekli, za koliko godina je izgradio trećinu porušene. Pa 3-4 godine, 158 tisuća. Pokojni Jure Radić je bio lopov. Za 3 godine izgrađeno sve što su velikosrbi porušili. Ovdje... Jedino što niko danas ne govori o tome da bi trebali mi naplatiti tu ratnu štetu kao država. To je isto važna varijabla. O tome treba razgovarati danas i gdje su naši nestali. To mislite da su o tome razgovarali u Davosu ili o nekim drugim stvarima Vučić i Plenković? Pa to bi njih trebali pitati. A koje je vaše mišljenje? Je li to njima prioritet ili nije? Pa mislim da Vučiću nije. A Plenkoviću? Pa to bi njega trebali pitati. Pa kad bio je prije 6 godina, misli sad više. Mislim da bi mu to morao biti prioritet. Da. Zašto je to jedan od prioriteta Domovinskom pokretu? Pa jasno da je. Neko kad vam je srušio domove, kad je srušio 1/3 Hrvatske, onda taj mora i odgovarati za ono što je napravio, ali isto tako i namiriti tu štetu. Mislim da je to važan segment. No isto tako, puno je obitelji koji traže još i danas svoje nestale. A mislim da je hrvatska vlada, ali isto tako i srpska vlada mogla učiniti puno više u pronalaženju tih ljudi. I kad tako vi čak i umjereno, ali realno kritizirate, onda će Plenković i vama i drugoj oporbi reći da ste rusofil, da ste putinofil. Mislim da ovakvim stvarima ne treba biti radikalan. Uh-huh. Mislim da treba biti hladne glave i često sam vam u ovoj emisiji govorio da treba argumentirano razgovarati brojkama. Staviti na stol, razgovarati i otvoriti timove koji bi rješavali te probleme. Jer Hrvatska često donosi odluke ad hoc. Da li to pod pritiskom medijskog prostora ili nekih međunarodnih silnica. Često se odluke dolaze ad hoc, nepromišljeno i bez neke značajnije analize. I mislim da su tu upravo u tim odlukama načinjene velike greške u prošlom vremenu. Kako doživljavate kao dragovoljac Domovinskog rata kad se napada vaša stranka? Čuo sam da u predsjedništvu vaše stranke 90% su ne samo hrvatski branitelji, nego dragovoljci, ali onda vam neki kažu da ste radikali, da ste rusofili, ne samo vama, i ljevici, i liberalima, i svima. Kako doživljavate tako kad se priča o ovim ozbiljnim stvarima, da, o lošem standardu građana, poskupljenjima, inflaciji, onda je za sve kriva, ne znam, Ukrajina? Da, možda nismo bili u istoj poziciji. Ja sam s nepunih 18 godina uzeo pušku i branio Osijek. Bila je taka situacija. Ovi briselski dječaci nisu imali tu situaciju, oni su bili u nekim drugim situacijama. Ali jasno, danas govoriti o onome što je bilo u Domovinskom ratu, možemo samo reći, ne ponovilo se. Hrvatska se obranila, ja bih rekao, Tuđmanovom mudrom politikom, ne samo u ovom ratnom dijelu, nego isto tako i mirnom reintegracijom, vraćeni su okupirani prostori. Jer sigurno je Tuđman promišljao o životu svakog čovjeka, nije gledao da to nešto bude u danu, dva, ali je gledao da se spasi svaki ljudski život, jer ljudski život nema cijenu. Prema tome, danas političari mislim da olako progovaraju, ja bih rekao, i o ukrajinskoj krizi, o ukrajinskom ratu i o međunarodnim odnosima, gdje Hrvatska mislim da nije toliko respektabilna sila da bi se nametala u ovom, ja bih rekao, ringu. Mi tu trebamo biti hladniji, hladnije glave, ali pomagati maksimalno koliko to može Hrvatska i ne trebamo o tome puno pričati. Ne treba ministar govoriti koliko je pušaka poslao ili nekog drugog oružja. Treba se pomagati kao što su i Hrvatskoj pomagali, pa su na carinama tu pisale neke pelene.
Pisle su pelene, a dolazili su neki kalašnikovi. Prema tome, Hrvatska sigurno da tu treba biti umjerenija u svojim izjavama. Treba mi raditi i pomagati, ali ne u medijskom prostoru sve isticati kao nešto što možemo odraditi, a ne trebamo se puno hvaliti. Kako nas gledaju u Dalmaciji večeras, zamolili su me ljudi iz okolice Trilja da eto javnost koja možda još nije o tome izvješćena, upozorimo na jedan skandal koji se dogodio u Košutama pored Trilja, gdje je srušen kip Alojzija Stepinca. Riječ je o župi Presvetog srca Isusovog. To je na trgu Ivana Pavla II. Dogodilo se prije nekoliko dana, mislim sa petka na subotu. I gospodine Bubalo, dakle, nije lijepo srušiti nikakav kip. A kamoli kip nekog koji treba postati i ko će postati svet, našeg blaženika, borca za nacionalno oslobođenje i slobodu naše katoličke vjere. Ovo nije udarna vijest. Ova vijest uopće ne znam je li objavljena i na jednoj televiziji. A počinitelji ili više njih nisu pronađeni. Postoji recimo u Borovu selu pored Vukovara mauzolej Šoškočaninu. Čuva ga hrvatska policija. Ne pozivamo ni na kakva nedjela prema bilo kojem spomeniku. Ali ovdje je barem policija, kad već čuvaju Šoškočanina, mogla pronaći počinitelje. Pitam vas to iz pozicije, rekli su mi Osječani da će ovo pitanje za vas biti možda i posebno onako još onako emotivno, jer ste i bili ministrant kao klinac. Dobro, jesam i mi smo u Daljem gradu i podigli spomenik blaženiku. Ali ovo sigurno treba osuditi. Mislim da nešto tako je za jasno osuditi. Nadam se da će se naći počinitelji. Neću reći da su to komunisti, antikristi. Ovi oni, pa ovi, ja oni, se ne bi iznenadio. Ali, otrovali su. Jasno pa da je za osuditi i jasno da je, ako treba, evo, pomoćemo da se napravi novi. Ali osuditi kako god treba. Se javiti župi kako tamo. Kako god treba. Eto, nek se velečasni iz župe u Košutama javi čelnicima Domovinskog pokreta Splitsko-dalmatinske županije. Oni će se javiti predsjedniku nadzornog odbora. Pa mislim, evo, ovo je spontano nastalo. Evo, spontano, da, nije običanje. Nikakvo političko profiterstvo, ali u svakom slučaju, gospodine Bubalo, hvala vam lijepa na tome. Nadam se da ćete mi još koji put doći u emisiju i da ćemo više pričati o ideološkim temama, a manje o gospodarskim. U trenucima kad će biti bolja, da bude bolja gospodarska situacija, pa da se onda možemo zabavljati s nekim stvarima. Pa dobro, treba samo raditi i doće bolja situacija. Nekako mislim da hoće. Jeste spremni za izbore? U idućoj godini su troji izbori, tako da biće interesantno. To sam vas baš htio pitao. Spremni ste za izbore? Sad bi ja trebao reći što. Pa jeste ili niste? I zapravo... Ne, šalim se na ovo kad ste rekli spremni. Da. Prema tome, domovinski pokret je snaga koja uvijek je spremna za sve izazove, pa isto tako i za izbore koji dolaze. Hoćete se kandidirati? Da, ćemo sve od sebe da pobjedimo. Jeste spremni sutra biti, ne znam, u vladi, ministar? Sutra nisam. Predsjednik. Sutra nisam, hvala. U ovoj vladi mislim da je teško nakon grabljanja naći ministre. Ne biste s Banožićem dobro sjeli. Hvala vam lijepo. Hvala vam lijepo. Hvala vam. Evo, gospodin Bubalo je odjavio, zahvalio mi se. Hvala lijepa na gostovanju u Bujici. Hvala i vama. Hrvatice i Hrvati, bilo je ovo sve za večeras. Vidimo se još jednoj Bujici u srijedu u 20:05. Ostanite uz program Z1, Slavonske televizije, Jadran, Šibenik, Posavske, svih drugih koje prenose emisiju. Doviđenja.